Kardiopulmonalna reanimacija KPR je postupak kojim se održava život osobama koje ne dišu i ne radi im srce. Postupak se treba vršiti po smjernicama koje slijede. Navedene su smjernice ERC-a, koje ukoliko se primjene neposredno nakon prestanka rada srca i disanja, dokazano poboljšavaju ishod kardiorespiratornog zastoja. U slučaju da zateknete osobu koja nepomično leži ili ste svjedoci da u jednom momentu izgubi svijest, postupiti na sljedeći način. Provjeriti svijest. Jeste li dobro? Pozvati nekoga u pomoć, nekoga u okolini pitati da pomogne. Provjeriti disanje. Kaži prstom i srednjim prstom jedne ruke podići koštani dio brade, a drugom rukom držati čelo. Zabaciti glavu nesrećene osobe, spustiti svoje uho iznad usta i nosa u nesrećene osobe, te slušati da li diše, osjećati da li ima izdahnutog vazduha i gledati pomjera li se grudni koš. Sve to učiniti u roku od 10 sekundi. Ukoliko osoba ne diše, nastaviti s postupkom. Ako diše, zaustaviti se. Uputiti poziv službi hitne medicinske pomoći osobi koja pomaže reći da nazove službu hitne medicinske pomoći na broj 124. Kaže da je jedna odrasla osoba bez svijesti, ne diše i da je započet proces KPR-a. I ukoliko niko ne može pomoći, uključiti hands free na telefonu, pozvati 124, započeti kompresiju na grudni koš, te razgovarati sa dispečerom službe hitne medicinske pomoći i nastaviti radeći kompresije. Raditi 30 kompresija na grudni koš. Raditi kompresije na grudni koš u predjelu donje trećine grudne kosti, dubine oko 5-6 cm, brzinom 100 do 120 po minuti. Ruke spasioca postaviti tako da korijen dlana nedominantne ruke bude na donjoj trećini grudne kosti, pa dominantnu ruku postaviti preko i zaključati prste. Ruke moraju biti ispružene u laktovima. Brojite na glas, 2 po 15 radi lakšeg praćenja. 2 ventilacije. Nakon 30 kompresija na grudni koš otvoriti disajne puteve, ali sada zatvoriti nos palcem i kaži prstom ruke koja je na čelu. Normalno udahnuti, obuhvatiti usta u nesrećene osobe svojim ustima te izdahnuti vazduh u trajanju od 1 sekunde i ponoviti postupak. Nastaviti raditi reanimaciju u omjeru 30:2 i na opisani način vršiti kompresije na grudni koš i ventilacije usta na usta u omjeru 30:2. Ukoliko nemate automatski eksterni defibrilator, vršiti provjeru disanja svake 2 minute, što je otprilike nakon 4-5 ciklusa reanimacije, gdje jedan ciklus predstavljaju 30 kompresija na grudni koš i 2 ventilacije. Radite reanimaciju dok ne stigne služba hitne medicinske pomoći i ne preuzme unesrećenu osobu, dok ne dođe neka druga adekvatna zamjena, dok osoba ne počne disati ili ukoliko ne možete više raditi reanimaciju jer vama prijeti opasnost ili ste iscrpljeni. Nakon što provjerimo disanje i ustanovimo da osoba ima isto, pristupamo postavljanju nesrećene osobe u bočni koma položaj, takozvani Kolemanov položaj. Ruku koja je bliže nama postavljamo pod uglom od 90 stepeni, nogu koja je dalje od nas savijamo u koljenu. Ruku koja je dalje od nas savijamo pod uglom od 45 stepeni, hvatamo osobu za rame i koljeno i prevrćemo osobu na bok. Nogu koja je savijena prethodno prebacujemo radi bolje ravnoteže, osobi zabacujemo glavu kako bi oslobodili disajne puteve. U ovom položaju bitno je konstantno provjeravati disanje i puls, te zaštititi osobu od vanjskih uticaja. Preporuke ERC-a u vrijeme pandemije COVID-19. Obzirom da bi prilikom nekih od postupaka u procesu pružanja prve pomoći i KPR-a moglo doći do prenosa virusa, neke od glavnih preporuka koje treba imati na umu su: prilikom provjere svijesti osobu hvatamo za ramena i dozivamo je jasno i glasno. Prilikom provjere disanja preporučuje se samo procjena pokretanja grudnog koša kao metod provjere disanja, ne otvarati disajni put i postavljati svoje uho iznad usta i nosa unesrećene osobe. Razmotriti postavljanje tkanine peškira na usta i nos unesrećene osobe.
Nakon što smo ustanovili da osoba nema svijest i metodom gledanja nema disanja, pozivamo službu hitne medicinske pomoći na broj 124. U pozivu hitne pomoći se predstavljamo, govorimo šta se desilo i gdje se desilo, koliko imamo povrijeđenih i naglašavamo da znamo postupak APR-a sa kojim počinjemo. Preporučuje se provođenje algoritma osnovnog održavanja života baziranog na kompresijama bez izvođenja ventilacija. Osobe koje su trenirane i voljne mogu primjenjivati kompletan algoritam osnovnog održavanja života kod djece, uključujući ventilacije. Rade se 4 ciklusa po 30 kompresija. Prilikom pružanja prve pomoći sve postupke koje je moguće provesti sa udaljenosti od 2 metra tako i učiniti. Ukoliko osoba ima disanje ili je došla svijesti, nakon KPR-a postavljamo je u bočni koma položaj kako je ranije i pokazano. Ukoliko nema, nastavljamo sa reanimacijom. Bitno je naglasiti da nakon pružanja prve pomoći jako je bitno izvršiti dezinfekciju ruku te pribora opreme kojom smo pružali prvu pomoć.